Nacionalni festival oglašavanja Ideja X sve je bliži i bliži. Ostalo je malo više od 2 tjedna do 11. i 12. svibnja, kada će se u Umagu okupiti domaći i strani oglašivači te njihovi gosti kako bi raspravljali o novim trendovima u svojoj profesiji. U studiju pozdravljam Kamila Antolovića, predsjednika Suda časti Hrvatskog udruženja društva za tržišno komuniciranje. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i našim gledateljima. Prije nego što krenemo u razgovor, pogledat ćemo jedan prilog koji govori o tome kako se regulira oglašavanje u Hrvatskoj. Dapače. Iako je za dobru reklamu bitna kreativnost, jedan od imperativa kod njezinog stvaranja trebala bi biti i usklađenost sa zakonima. Marketinške agencije i oglašivači pod budnim su okom Vijeća za elektroničke medije. Ulaskom u EU, zakoni i praksa na oglašivačkom tržištu neće se značajno promijeniti. Mi smo kao zemlja jedna od prvih, znači u prvoj grupi zemalja koji su transponirali direktivu o audiovizualnim medijskim uslugama, gdje su se audiovizualna komercijalna komunikacija kao takva regulirala detaljnije. Znači, još zakon o elektroničkim medijima iz 2009. godine regulira na isti način u jednom većem dijelu područja oglašavanja. Hajduk kaže kako je bitno raditi na medijskoj pismenosti građana, kako bi mogli detektirati problematične situacije kao što su prikriveno oglašavanje. Kako ja shvaćam regulaciju oglašavanja, ona je prvenstveno namijenjena tome da se javnost ne obmanjuje. Znači, potrebno je jasno razdvojiti sadržaj koji je oglas od onog što nije oglas i paziti na to kako se oglašavanje provlači kroz određene žanrove, prvenstveno kroz informativni program. Znači, tu bi trebalo, ako je nešto sponzorirano, biti jasno označeno. Plesanje po rubu zakona i etike zna se dogoditi i u kreativnim kampanjama. Hajduk kaže da se to treba regulirati, no nikako cenzurom. Cenzura nije rješenje, znači, apsolutno ta riječ je vrlo negativni kontekst daje, tako da ne vjerujem da će se ići u tom smjeru. U odnosu na zemlje Europske unije, u Hrvatskoj ne postoje značajnije zakonodavne razlike što se neetičnog oglašavanja tiče. Jedino što razlikuje zemlju od zemlje jest političko oglašavanje, koje pak ovisi o režimu. O regulaciji tržišta oglašavanja razgovaramo u studiju sa Kamilom Antolovićem, predsjednikom Suda časti Hrvatskog udruženja društva za tržišno komuniciranje. Društava za tržišno komuniciranje. Koliko je primjera u stvari u kojima se krše pravila vašega društva? Prije odgovora na to pitanje valja reći da je oglašavanje vjerojatno najjavnija djelatnost od svih. Nijedna djelatnost, nijedan proizvod i usluga ne ulazi tako agresivno i nepozvano u naše domove, u naše novčanike, u naše sobe. Moć oglašavanja je jako velika. Naravno. Iz tog osnova, baš da bi ograničili taj doseg i ulazak nepozvanih gostiju, koji su zapravo oglasne poruke i tržno komuniciranje u cjelini, postoji s jedne strane zakonodavstvo koje uređuje norme i s druge strane postoji samoregulacija, kodeksi koji propisuju dobre običaje i praksu ponašanja pojedinih sudionika u tržnom komuniciranju, da upravo ne preskaču te norme. S tog osnova možemo reći da u Hrvatskoj i zakonodavno i samoregulatorno dobro tržište uređeno. U Hrvatskoj je 50 zakona. Koliko se ne primjenjuju? 30 pravilnika, više konvencija, odluka i tako dalje. Međutim, kao i čitavom nizu drugih područja, problem je primjene. Dakle, primjena zakona, provedba nadzora, sankcija i tako dalje je vrlo slaba. Nadat su ti ljudi koji to u stvari provode taj zakon? Koliko na terenu? Pa, u pravilu je to državni inspektorat, ali i čitav niz drugih subjekata kao što su, dakle, poduzeća, udruge, komore, pa udruženja građana, udruženja potrošača, na koncu i sami građani mogu dati svoje primjedbe, sugestije i preporuke u smislu da neka poruka ili kampanja preskače neke norme koje su definirane zakonima ili samoregulatornim aktima. Evo, prvo pitanje je, znači, bilo koliko je prekršaja, koliko vi često na sudu časti razgovarate i raspravljate o nekim primjerima? Pa moram reći da mi u pravilu svaki mjesec dana imamo 1-2 predmeta od različitih zainteresiranih subjekata, što poduzeća, što građana, što agencija, što medija, oglašivača i tako dalje, koji promatraju neku poruku, akciju ili kampanju u svjetlu da krši neke norme. Međutim, prigovori. Međutim, budimo realni, mi smo svaki dan svjedoci kršenja poruka, standarda, samoregulatornih odredbi i zakonskih odredbi. Dakle, vi ako komunicirate da ste najbolji, kršite propis. Vi ako komunicirate s jednom kapljicom da možete oprati 500 tanjura, vi kršite utvrđene norme.
Tako da moram reći da zadnjih godina se taj broj sve povećava i nadat se da će se, kako vrijeme prolazi, to tržište sve bolje uređivati. Znači, koje su najčešće primjedbe građana, recimo u tom slučaju? Na što se najčešće žale? Koje su to poruke koje uznemiravaju javnost? S jedne strane, to su povreda prava djece, jer mi smo posebno osjetljivi, mi koji se bavimo kreacijama poruka, mi smo osjetljivi na povrede prava i djece i u tom smislu i odredbe zakona i kodeksa su vrlo rigorozne u pogledu zaštite malodobnika i djece. Ali usprkos toga, veliki broj primjedbi upravo je na one poruke koje se šalju djeci i one poruke koje sadržavaju djecu unutar oglasne poruke. A onda imamo veliki broj primjedbi na komparativno i zavaravajuće oglašavanje u smislu da povrijeđujete prava svog konkurenta na tržištu. Ima puno prijedloga i inicijativa koje su plagiranje, dakle zlouporaba intelektualnog vlasništva i prava drugih. Sve u svemu, ima puno područja koje mi na sudu časti promatramo gotovo svaki mjesec i dajemo određene smjernice, sugestije, preporuke, a nekad, Boga mi, izričemo i sankcije. Kakve su te sankcije? Te sankcije mogu biti s jedne strane od preporuke da se oglasna poruka zaustavi, da se više ta kampanja ne emitira. S jedne strane i s druge strane krajnja mjera sud časti može pokrenuti i tužbu pred nadležnim sudom. U pravilu mi dajemo preporuke, a manje sankcioniramo. Dakle, dajemo preporuke oko zabrane, ispravka, dogovora i tako dalje. Rekli smo da je zakonodavstvo u Hrvatskoj prilično dobro, odnosno obilno, a kako je to sa Europskom unijom? Sad kad ulazimo u Europsku uniju, hoće li se ti zakoni mijenjati ili su već prilagođeni zakonodavstvu Europske unije? Dva su tu važna pitanja. Jedno je pitanje, vi ako imate 50 zakona koji regulira jedno područje, automatski kažete ovdje je šuma od koje drvo vidjeti ne možete. Pa istoga izvjesno u Hrvatskoj je prenormirano to područje i čitav niz zakona ili odredbi u nekim zakonima trebalo bi povući s jedne strane i s druge strane, naravno, mi se zalažemo za afirmaciju samoregulacije. To znači da kreatori poruka, strukovna udruženja, vi kao mediji imate standarde ponašanja i da sami utječete na to da kreirate poruke, kampanje i ukupno tržne aktivnosti tako da ne kršite te norme. Trend u Europi, mi preuzimamo tu najbolju evropsku praksu, je upravo samoregulacija. To znači manje država i zakoni, a više struka sama sebi. Tako je u principu i u medijima, tako se barem nastoji regulirati i medijski prostor. Kakvi su primjeri kad govorimo o Europi? Evo, čuli smo kakvi su primjeri vašeg suda časti. Jesu li slične granice na kojima, te sive granice ili zone možemo i nazvati gdje se krše zakoni u Europi? Valja reći da najrazvijenija tržišta svijeta su ovo pitanje uređivala prije 100 ili 150 godina. Recimo u Njujorku vam je prije 120 godina gradonačelnik izdao uredbu po kojoj zabranjuje da na drvetu ili stajalištu busa stavljate one recke kojih je grad Zagreb i Hrvatska puna. Dakle, prije 110 godina, što nije ništa drugo nego bila neka regulacija tog područja. Prema tomu, mi se zalažemo sukladno evropskoj praksi i najrazvijenijim standardima da razvijamo samoregulaciju, dakle da mi koji sudjelujemo u tržnim komunikacijama, koji nepozvano ulazimo u tuđe domove, srca, novčanike itd., imamo utvrđene standarde i da ih ne preskačemo. Na primjer, u Engleskoj, za koju mi najviše držimo da je najbolji standard i praksa, postoji deseci udruženja koji su specijalisti za neka područja tržnog komuniciranja, na primjer digitalno oglašavanje ili direktni marketing ili tiskani mediji, i ta udruženja imaju svoje kodekse, norme ponašanja, i vi ako preskočite neku normu koju je definiralo strukovno udruženje, imate ozbiljne sankcije. Tipa, mediji vam neće objaviti poruku. To ćete na crnu listu, recimo. Pa, na primjer. U tom smislu, tu najbolju praksu mi nastojimo preuzeti i inaugurirati i razvijati u Hrvatskoj, a smanjivati utjecaj države, odnosno zakona. Sad smo spomenuli digitalne medije i tehnologije. Jako se to brzo razvija. Kako u budućnosti biće moguće kontrolirati, osim samo regulacije, oglašavanje i staviti ih nekako? Realno, sad ste vraga povukli za rep. Da. Dakle, radi se o jednom brzo rastućem i dinamičnom području koje je dosta nepoznato s jedne strane. S druge strane, pojavljuju se novi fenomeni kršenja prava potrošača, konzumenata, poruka, posebno nekih skupina kao što su djeca. I cijeli svijet je na neki način u problemima kako urediti neke fenomene i pojave koje su nepoželjne u tom digitalnom području. Na primjer, i u Hrvatskoj u nekim zakonima, evo sad smo čuli zakon o elektroničkim medijima, postoji na primjer neželjena pošta.
Dakle, ako vi nekom šaljete e-mail poruku, a pretpostavljate da sadržaj e-mail poruke njega ne interesira, vi zapravo kršite zakon. Ili imate opetovanje poruke. Ili imate, ako vam ja kažem nemojte mi slati, a vi šaljete drugi put, kršite zakon. S druge strane, vi imate problem djece i dosega do nekih sadržaja. Različitog nasilja, pornografije i tako dalje. Kako da vi priječite ako imate ulazak na mrežu i globalno takav izvor podataka da spriječite djecu? Dakle, ovdje postoji jedan čitav niz fenomena od roditeljske odgovornosti pa do zajednice kako da pronađe najbolje modele. Što se nas tiče u HURI kao strukovnom jednom udruženju agencija, mi se zalažemo dakle, da sami uređujemo, da preuzimamo najbolju praksu i da slijedimo te najbolje običaje koji su na najrazvijenim tržištima u svijetu. O svim ovim temama u stvari razgovarat će se na samom nacionalnom festivalu IDX. Da, između ostalog je ambicija upravo da dođu stručnjaci iz različitih područja koji se bave i samoregulacijom, dakle kodeksima, koji se bave i regulacijom, dakle zakonodavstvom, da razmijenimo mišljenja, da čujemo i neke sudionike iz područja države, kreatora zakona, agencija i da zapravo iznađemo one modele koji će zadovoljiti s jedne strane oglasnu industriju, a s druge strane potrošače i to sve u smislu da afirmiramo da sami uređujemo svoje standarde ponašanja i ne zazivamo loše reakcije primatelja poruka, dakle potrošača. Evo i samo za kraj, kako surađujete s vladom i s njenim institucijama po ovim svim tim pitanjima? Pa moram reći kao i drugi vrlo teško. Prvo, mi smo imali zadnjih nekoliko godina poplavu zakona zbog tog procesa usklađivanja gdje vas niko ništa nije pitao, neko vam je digao direktivu i rekao slušajte, to je direktiva iz 74. i mi tu možemo uzeti ili ostaviti. Dakle, govorimo o usklađivanju, ne pregovaranju. To je s jedne strane. S druge strane, moram reći, kao i čitavom nizu drugih područja, ljudi koji kreiraju zakone zapravo ne poznaju suštinu, nisu eksperti u tim područjima, nisu baš skloni slušati struku, ni ekspertno mišljenje, pa onda tu dolazi do mimoilaženja. I s treće strane, kako god da okrenete, svaki subjekt u komuniciranju nastoji maksimirati svoj profit, a onda dolazite i u rizik da preskočite neku normu zbog maksimiranja profita, da ne kažem sad trenutka aktualnog ekonomskog u kojem živimo. Globalno rečeno, mislim da suradnja može biti puno bolja i mi ćemo sa svoje strane i već dajemo inicijative i prema zakonodavcu i komori i različitim agencijama pa i udrugama potrošača da zapravo nađemo zajednički jezik kako afirmirati samoregulaciju. A da neke odredbe iz zakona o lovstvu nije potrebno da regulira područje tržne komunikacije. Gospodine Antoloviću, hvala vam lijepo što ste bili gost naše emisije. Molim lijepo, hvala vam. Poštovani gledatelji, vi dalje ostanite uz program 24 sata televizije. Lijep pozdrav.